Dobro mi došli. Danas spremam za vas rolat sa bananom. Molim vas, ostanite sa mnom do kraja da vidite kako ga ja radim. Pokazat ću vam što nam je sve potrebno za rolat prvo. Ja sam ovdje odvojila 6 bjelanjaka, pa ćemo onda dodavati postepeno žumanjke. Ovdje imamo 7 žlica šećera ili 112 grama, zatim 6 žlica brašna ili 130 grama brašna, pola praška za pecivo i 9 malih žličica orasa. I evo, možemo krenuti miksati. Prvo ćemo dodati šećer. Evo, jaja i šećer smo mutili. Sad ćemo dodati brašno. Orase. Rekla sam ovdje ima 9 malih žlica, a to vam je otprilike 30 grama. I prašak za pecivo. Sad ćemo to sve fino promiješati. Kad se sve lijepo sjedinilo, stavit ćemo biskvit u tepsiju veličine 28x35 cm. Ćemo biskvit staviti u pećnicu zagrijanu na 180 stupnjeva Celzijusa i peći ćemo otprilike 20 minuta. Dok nam se biskvit peče, pripremit ćemo sve što nam je potrebno za film. Ja ovdje imam 300 ml mlijeka, 3 žlice brašna, ako vas zanima koliko je to u gramima, 95 grama. Isto tako 10 žlica prah šećera, i u gramima je to 170 grama. 3 banane i limun koji će nam trebati da premažemo banane. Pa evo, možemo krenuti. Stavit ćemo mlijeko u posudu za kuhanje. Ostavit ćemo malo za miješanje brašna. Evo, biskvit nam se ispekao, trebalo mu je u stvari 15 minuta da se ispeče. Sad ćemo ga izvaditi van. I sad ćemo ga odmah i zarolati. Ostavit ćemo ga da se hladi, a mi možemo nastaviti sa filom. Sad ćemo samo uključiti da nam se mlijeko zagrije i onda to zakuhati unutra. Mlijeko ćemo isto tako staviti i komad putra. Lakše će nam biti razbutiti film. Evo, sad kad je mlijeko zavrelo, možemo putiti brašno unutra. Evo, krema je gotova, sad ćemo je ohladiti, umutiti putar sa šećerom i onda dodati ohlađenu kremu. Evo, kremu smo umutili, Sad ćemo očistiti banane. Pola banane izmlječiti. Evo, izmlječili smo bananu. Sad ćemo je pomiješati sa silom. Bananu ćemo namazati limunom. I sad ćemo premazati rolat. Stavit ćemo banane unutra i zarolati. Stavit ćemo ga da se stegne i onda ga možemo rezati.